toliko o robovlasničkim takozvanim ugovorima za koje vjerujem da ih nikad više u budućnosti u Republici Hrvatskoj nećemo tako zvati. Nadalje, kada je riječ o zakonu o radno-pravnom statusu liječnika, to je ona neistina koja je iznesena, koliko sam ja čuo, a možda je upravo to zato što još nije javno objavljen plan zakonodavnih aktivnosti za sljedeću godinu. Zakon o radno-pravnom statusu liječnika je u planu zakonodavnih aktivnosti za sljedeću godinu. Ova administracija i ja kao ministar podržavam potrebu postojanja takvog zakona, međutim potpuno je jasno da se taj zakon mora baviti specifičnim elementima rada liječnika, načinima kako zadržati, stimulirati liječnike da rade u nekim područjima koje su nedovoljno atraktivna, ali nikako ne i materijalnim pravima. Jer ova vlada, a to je sljedeća moja tema, je prva vlada koja je nakon niza desetljeća odlučila donijeti jedan zakon koji će ujednačiti rad, stoga opet izdvajanja neke kategorije, pa bilo to i liječnici, nije opravdano. Osnovica i materijalna prava liječnika biti će supstrat zakona o radu u javnim i državnim službama, a ne zakona o radnom pravnom statusu liječnika. U zakonu o radnom pravnom statusu liječnika imamo puno drugih elemenata o kojima je potrebno razgovarati i koje je potrebno zakonski utemeljiti. Stoga ponoviti ću, a to sam i davno rekao, prvi sam koji podržava donošenje tako jednog zakona o radnom pravnom statusu liječnika, međutim sa definiranim sadržajem. Ne onim sadržajem koji se ne može baviti. Konkretno, današnji prijedlog je bio da se u novom zakonu o radnom pravnom statusu liječnika regulira i pravo na prekovremeni rad. Ja bi bio prvi koji bi se složio sa tim i koji bi to podržao da je to zakonski moguće. To međutim nije zakonski moguće. Ali ova administracija sa mnom kao ministrom na čelu je riješila pitanje prekovremenih, plaćanje prekovremenih na taj način da smo doista i retrogradno i pro futuro prvih mjeseci moga mandata riješili taj veliki gorući problem hrvatskih liječnika. Vrlo vjerovatno i moje iskustvo kao liječnika koji nije bio plaćen za prekovremene tome doprinijelo. Stoga jedna od prvih naših zajedničkih aktivnosti je bilo reguliranje plaćanja prekovremenih. Ali ono što je činjenica da u novom zakonu o radno-pravnom statusu liječnika, bez obzira što bih i ja to želio, neće biti moguće regulirati ta pitanja. Nadalje, idemo sad na temu koeficijenata za rad liječnika i medicinskih sestara u zdravstvenom sustavu. Povijesni iskorak rada ove vlade je da konačno donosimo zakon o plaćama, odnosno donesen stupio na snagu o plaćama u državnoj i javnoj službi nakon više od 30 godina, jer na taj način uređujemo sustav plaća na jednak način. Što od iznimne važnosti. Svjedočimo da se desetljećima generirao jedan krivi, nepravedni način plaćanja izrade koeficijenata, jer se on mijenjao kako je neko bio politički jak u nekom trenutku ili uporan u nekom trenutku, imamo onda jedan pusti nesrazmjer i činjenicu da u različitim javnim sustavima imamo drugačije plaće za isti posao. Ova vlada, svjesna poteškoće izrade takvog zakona i kompleksnosti, se odlučila uhvatiti s tim i zakon je u konačnici donesen. Dakle, godinama su se granskim kolektivnim ugovorima istovjetna pitanja uređivala na potpuno različit način i ista radna mjesta su vrednovana različito. Ova vlada je toga svjesna, svjesna je činjenice da je to nepravedno i uhvatila se u koštac s tim velikim problemom, gdje neće svi biti sretni, ali je intencija da svi osjete određeno povećanje. A najveće povećanje će imati oni sa najmanjim primanjima. Može li bolje, pitam ja vas. Stoga smo se doista trudili, ministar Malenica i ministar Pilatić, u okviru svojih ministarstava, jer jedni su vodili pregovore, razgovore i dogovore o formiranju uredbe za koeficijente u državnim, a Pilatić u javnim službama, gdje smo naravno i mi sudjelovali, i doista smo se trudili naći jedan optimalan model.
Da li će u njemu biti određenih dilema, problema, neprepoznatih? Pa reći ću vam, vrlo vjerojatno hoće. Na nama je da to rješavamo. Stoga malo mislim prekomjerne komentare o nečem što još u izradi. Kada budemo imali definitivno uređene uredbe, kada ono bude spremno za javno prikazivanje, onda možemo razgovarati o svim detaljima. Do tada se i dalje razgovara o načinu modificiranja koeficijenata, jer vi znate, pogotovo recimo u zdravstvu, da imamo brojne dodatke na plaću, plus osnovicu, koeficijent i tako dalje. Ideja je bila da se svi dodaci na neki način stave na kup i da se formira jedan novi hibridni koeficijent. Na način da niko ne bude oštećen, da se svima povećaju plaće. I to je naša tendencija i to će se riješiti. Da li, ponoviti ću, postoje nekakvi pojedinačni primjeri gdje netko nije zadovoljan, vrlo vjerojatno postoji. Međutim, mi slušamo što se dešava, mi ćemo ponovno pozivati sastanke u krajnjoj fazi izrade tih uredbi i sindikate, gdje će moći reći svoje mišljenja. Na ovaj način, izlaskom prijedloga različitih koeficijenata, mislim da se radi šteta cjelokupnom procesu.